Veliki pozdrav. I ajmo. Posljednja cover. Nije valjda posljedno, već. Yes. Jo. Velika neizvestnost. U redu je. Milan Stanković. Milan, ja ne mogu ništa da kažem. Da su se ruke tresle i znojile do posljednjeg trenutka. Bilo je gusto, ja sam mislio gotovo. Pa gotovo jeste, sad je gotovo, ali družimo se i sutra. Živjeli? Super, živjeli. To bi, dragi moji, bilo sve iz backstage-a. Mi ovdje nastavljamo da slavimo studio.